svima želim. Luka Palić, Tric Kralj na YouTube, na Face, na Instagram, na TikTok. Ako možete lajka, preplaci, bilo mi drago, preplata je džabe. Da me podržavate i sve. Sad ću ispričat kako je sljedeći video, će ići posle ovog videa, će ići video kako je bilo, kako je danas život, a kako je prije bio život. U našem djetinjstvu i dan danas mi neki 40% tako držimo od toga života, ali promijenilo se, bude mi priču u drugi video. Mi kad smo se družili dan danas koji se mi družimo i koji širom ljude znamo sve, znači, uvijek je bilo princip društva, poštovanje prema društvu. Znači, prije si prijatelja volio, zagrlio, ti kad si vidio prijatelja, prije si, ti kad je, danas si se probudio, otišao si doma, sutra se probudiš, kod da ste, i opet se sutra zagrliti, di si pozdrav, ono, ruka, primjer, danas više te ne mogu, prije, di si prijatelj, opet naša ruka, di si legenda, znaš, a jučer ste se vidjeli tako cijeli život. Prije kad si rekao, da ti se nekad cura sviđa, prijatelji bi ti pomagali tu vezu, ili primjer, sjedimo u kafiću, mi ga hvalimo tog prijatelja, kakva je to legenda, to nema bolje legenda od tog, znaš, ABZS ćemo reći, Noka je rećemo, Noka, znači sada ne spominjam tuđe ime, ko je taj Noka legenda, pa to je car najbolji, pa nema boljih dečka, znaš, da bi se ta cura čula, da bi se zaljubila u nje, u tog, pa rećemo Novko ili ne znam, da ne pričamo sad tuđe ime, ne volim pričati tuđe ime da ne bi došlo do tužbe, ali, znaš, ono, prije kad si rekao prijatelju za neku curu, odmah se to pomagalo, da tu da uđiš u vezu, znači, sve neki respekt je bilo, prije kad si radio tulum doma ili nešto, primjer, svadba ili nešto, pa ljudi bi pomagali jedan drugome da bude lakša i da se nije imalo, uvijek bi neko nešto, društvo je tako bilo da donese ovo susjedi, budem mi pričao šta je, kako je danas djetinjstvo, život kako je danas, znači do prije par godina, znači ti radiš tulum, susjedi isto slave, svi slave, znači nikome ne smetaš, danas te ono zove policiju kada nešto radiš, a budem mi pričao u drugi video. Znači prije, znači ti kad si potrgane tenis timo ili nešto, to se nije gledalo, nije se to izbjegavalo, nije se gledalo materijal Nike ili nije se gledalo šta nosiš, nego ko si, šta si, znači da li si prijatelj, da li si, nije bitno si imao milijone ili nisi imao, gledalo se ljudskost čovjeka prije, znači do prije par godina, znači sve, kako bih rekao, znači i društvo je bilo drugčije, i okolina je bila drugčije, upoznavalo se ljudi, respekt je bilo prema društvu, respekt prema di dođe, znači ono, nije bilo svađe, tračanje, prije si se hvalili jedan drugoga, podizalo se prije, znači, a za današnje vrijeme ću ispričati drugi video, znači ti prije, prate militin si, prije se nije tračalo, danas su muškarci gori nego žene ovdje. Ali budem pričao zašto, u drugi video. Znači, ti si drugči živio prije, znači ti prije mogo si doći prlja vani, niko ne bi ti rekao ani be, znači niko ti nije ni gledao bi te u facu, u oči bi te gledao, u lice, ni te gledao dole. Znači, danas krenuo dole. Znači, drugčije je, tako je vrijeme bilo, znači danas toliko tehnologije ljude zamutila u glavu da drugčije se živi danas. Sve to tehnologije za ljudi su krivo zabrijali u životu i kažem prije se sloga kako je bila prije, to nema nigdje. Znači ti si poštovanje bilo u društvu, pomaganje jedan drugome, pa ti nisi mogao biti gladan. Ti da si došao u društvu i rekao, ej, ja sam gladan. Pa čovjek bi, brate, glavu bi se ostavio da ti pomogne, znači ti prije nisi smio plakat, ti prije, kad ti bilo teško odmah si, ti si legendo, kaj ima, znači ti vidiš da ti prijatelju teško, ono, ti si care, šta ima, ajmo nogomet, ajde idemo vani negdje zajebavat se, šta ti je, brate, ovo, ono, sjećaš kako smo tamo, ovo, ono, u sportu pričaš, onda zaboravi na probleme jer ti nisi dopustio
da osjetiš da prijatelj ima probleme, znači ti bi oma reagirao, di si kralju, šta ima, šta se događa, di si caru, ovo, ono, iz neke priče, znači kako ste se upoznali, na koju priču života, ajmo nogome, ti si sjećaš kako smo igrali, nogome si sjećaš utakmice teli, primjera, sjećaš kad smo bili vani, kako je zajebancija bila, ovo, ono. Znaš, ti prije nisi mogao osjetiti problem, ti prije nisi mogao osjetiti tugu, ja ne znam kako je neko, ja ne znam, zato ja ne znam, nisam dopustio da neko ima tugu pored mene. Ja sam loma imao neke krafne bacat, priče neke, posjećam ga život, znate, ono, nije sam, ne znam kako da objasnim, sa svakim sam drugčiji život prošao, znate, pa se zajebancija kako ne smio ti biti tužan, ne pored mene, nego pored nas, 30% ljudi našao, ali jako puno se ljudi pokvarilo, primjer, nešto ti smio biti tužan, odmah dvojica, trojica, pričica, ono, idemo na cugu, ajde, nije bitno ko će plat tamo na cugu, ovo ono, odmah šetnica da zaboravi čovjek na probleme. Živjelo se, poštovanje je bilo, respekt je bio, nema tu bilo ko je za curu, da si ti rekao da bi ti neku curu, da ti se sviđa, pa to bi društvo odmah reagiralo, odmah bi društvo sređivalo. Kaže, on je dobar dečko, on je legenda, on je car, ovo, on je gospodin, on je jako dobar. Današnje vrijeme ti je odmah, on je sirotinja, on je bijeda, on je klošar. Ali budem pričao u drugi video. Znači ti, brate, meni prijatelj kad je pričao za curu, da mu se sviđa neka cura, ja bi se potrudio da mu ugodim, da mu pomognem vezu, da mu, znaš, odmah drugčije sve bilo, sve se gledalo, nije bitno bio si prljav, ono bitno kako se ponašao prema meni ili prema toj osobi koja te volila, znači, drugčije je bilo, znači, respekt, poštovanje, nije se gledalo ili novac ili kakav novac, brate. Novac je bio prolazni materijal, ko uvijek što je novac prolazni materijal, prijateljstvo ostane cijeli život, znači, prijateljstvo je jednom, znaš, ljudi danas žive kod da žive tri puta, živiš jednom, brate, i živi ga gospodski, da ti ostane obraz, da bi bio gospodin. Uvijek možeš dobra djela raditi. Znači, život je bio, ne mogu objasniti, hoćeš ja sport, hoćeš zajebanci, hoćeš izlaske, hoćeš ugodaj, da to neko upoznava s ljudima, ovo, ono. Znači, vrata su se otvarale, nema tu da ti se zatvore vrata, vrate s kim si došao, taj imao obraz, danas dvojica jedva imaju obraz. Prije, vrate, svako imao obraz neki, neko respekt, poštovanje, znači, gdje si došao, tu su vrata u svabi, gdje si upoznao si ono preko njega, si upoznao još trojicu, preko ovog si upoznao još petoricu, preko te petoricu upoznao si još 25 ljudi, pa preko 25 ljudi upoznao si 100 ljudi, nije bilo ni tučnjave, kakvi tučnjave ti nisu, ja ne znam kada tučnjave, par puta se potuku u životu, u obraze smo radili bez tučnjave, bez ništa, znači vrata da bi ti došao ugodan, da bi svugdje da bi ti došao, morao si biti pristojan da ljudi te prihvate, znači, da moraju da se boje, da imaju strah od tebe, znači ti si bio, ti si došao u ovaj dečko legenda, ovo ono, znači to ti je živo, tako smo živjeli, tako se živjelo i tako se treba žive dan danas, znači nema tučnjave, nema kakvi, ono da strgaš čašu, dođeš u kafiću ili pepeljaru, to je bilo sramota, brate. Ti je strga pepeljaru, brate, pa nije to pokazivanje da bi ti pokazao ko si, šta si, ovo se pokaziva, znaš. Znači ti si morao biti pristojan, pa nije bitno jesi ti imao para u džepu ili nisi imao, si bio cepan, potrgane tenis ili potrganu trenirku ili potrganu majicu, vestu, to uopće nije ni bilo u planu uopće, znači to si nije gledalo do prije par godina, znači ti si mogao biti kakav da jesu, ti si imao obraz, čovjek se gledao u lice, u obraz, u oči se gledao, u facu, danas se gledao od tenise pa prema gore. Znači ti, tako danas radi ljudi, znaš materijal. Eto, budem i pričao, ali ispričao sam iz prilike ono i kako je bilo prije ono. Bilo šta da se radilo, se pomagalo jedan drugome, hoćeš kuću da gradiš, doći ti petorica, šestorica, ne moraš platiti 20 radnika da platiš prijateljima klopica, ovo ono, svaki dan radi se nečija buksa, kućica, nešto za džabe, znači, to je bilo sloga, ti nisam morao ništa plaća, brate, prijatelj, pa zašto postoji prijatelj i to je to. Pozdrav svima, želim i sjetite se svog života koje je bilo drugčije vrijeme,
nečeg, ja vi pričam što ja mislim ovako, a sad vi sjetite se, a poslije ovog videa ide pravi video kako danas žive ljudi. Pozdrav svima u životu.